Assalamu alaikum, dragi ljubitelji sahata, i lijep pozdrav za sve koji vole moj rad i koji vole sahate prije svega. Znači, ovo je jedan sigurno antički predmet, antički sahat, i kao što vidite na vrhu ima orla i on je naravno u Švedskoj i orao na švedskom se kaže örn. Znači, to je, kao što vidite, kućište veoma lijepo i izgleda i dobro je očuvano, iako je to veoma star sahat. Sa strana ima ugrađena stakla, sa obje strane da se može vidjeti mehanizam. Ja ću pokušati sa druge strane. Evo vidite. Odozdo također vrlo lijepa izvedba.